Pa ovako, na prijedlog vas, gospodina, otišao sam u Međugorje kod gospodina rektora Brčića, gdje sam rekao da sam poslan od vas da vi vidite ovo kao jedinstveno na svijetu kao što vi jeste. Je samo istina što kaže gospodin Mačuk treba da se kaže, a to je da ljudi mogu prirodno da rješavaju svoje zdravstvene probleme. I vaša ideja bila izvrsna da se pokuša osnovati zdravstveni fakultet, da ga nazovem tako, jer gospodin Mačuk ne voli riječ medicina. Da. Da napravimo u tom pravcu da to bude svjetskog nivoa na više jezika, gdje bi učili ljude kako prirodnim metodama, znači rimačkovim metodama, da se rješavaju zdravstveni problemi. Gospodin Brkić je u početku me gledao da bi kasnije ostao bez teksta, gdje je shvatio, on poznaje djelomično koliko truje farmaceutska mafija i industrija, ali kad sam mu rekao da je gospodin Rimaču dešifrovao znakove tijela i da mi vidimo koji su zdravstveni problemi, pa sam kod njega osobno rekao to i to i to i to, onda je on stao, to ga je zaintrigirao, rekao da će da razmisli, da mu jako drago što smo uspostavili kontakt, da ćete vi doći brzo dole kod njega, ali neke promocije, nešto je spominjao. Onda sam pričao što mi radimo, da u stvari sve radi samo tijelo. Ne radimo ni gospodin Rimačuk, ni ja, ni bilo ko drugi, nego radi sve tijelo. Da tijelu treba pružiti šansu da ono radi svoj posao. To je sve. To je ta bit. I jednostavno čovjek je ostao bez teksta, jako mu je drago, razmišljat će u tom pracu. Ona me pitao i za njegovog sina neki problem koji je to sitno se rješava, a oni su mislili da je to ne rješio. Tako da imate stvari, ja sam rekao da pokušava da radi u pracu da ljudi znaju, jer su mediji kupljeni od farmacije, znači cilj je da se narod informiše da to postoji, da to može prirodno da se rješavaju problemi. I ona, mislim, to su te stvari, znači da pravimo jedan povijesni dio, recimo Bosna i Hercegovina, Hrvatska, možemo da budemo centar svijeta, što i jesmo. Da napravimo čuda. Ljudi nisu svjesni koja je vrijednost gospodina Rimačuka. Točno. Da. Mi smo otvoreni, ovo je stvoreno za čovječanstvo. Znači nije, što kaže gospodin Rimačuk, mi smo non-profit organization. Da. Mi imamo svoje troškove koje pokrivamo, a onda ostalo to on određuje, to on poklanja.